Dobrodošli na ovdje biti u Češko Kolana, Vojte Interlige Bosne i Hercegovine, Vidjetrinicu i Gorčna, za ekipu Gorčna, danas nastupaju broj 25, Mladen Lučić, 4, Aleksandar Dubović, 5, Marko Jovanović, 6, Damija Kupović, broj 10, Vlada Danilović, 11, Đorđe Ćosić, 13, Zoran Milutinović, 17, Denis Čopor, 18, Aleksandar Subić, 19, Marko Mirić i broj 23, Stojač Mrađeš. Kapetan ekipe i na broj 23, Stojač Mrađeš. Za Hrvatski športski klub Zrinski Gorčani nastupaju. Broj 1, Ivan Krtić. 4, Ivan Čurđurić. 10, Damir Šeošić. 15, Tomislav Svarbonić. 16, Mile Trkić. 24, Ivan Lezić. 27, Slobodan Jakovljević. 34, Edin Isnevović, 77, Maniša Matić, 77, Matić, broj 99, Miljana Kovedanjska, Petar Ekipe, Miloš Kovec 16, Mero Stojkić, Slavni Silas, Miloš Ivović i Pradiška.
All right.
Thank you.
izvan stana, da je uopće u glavnom životu vidio nas. Thank you.
Hrvatska, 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 Hrvatska,